Uposleni u Maglejskoj biblioteci čitaoci su uvijek na prvom mjestu. Stalno se trude biti im na usluzi, uvesti neke nove sadržaje ili organizovati dešavanje. Tako i sa odjelom referensne literature. Kako je istakla u svome obraćanju direktorica ustanove Nina Bunjevac-Salkić, posebno se u realizaciji ovog projekta angažovala Senada Husaković, inače rukovodilac odjeljenja za odrasle. Zahvaljujući Fondaciji za bibliotečku djelatnost i općini Maglaj, mi smo u prilici da danas otvorimo odjel referensne literature. Odjel koji zapravo prikuplja literaturu, enciklopedije, rječnike, leksikone, literaturu koja se ne iznosi iz prostorija biblioteke, ali je našim korisnicima dostupna u čitaonci u ovom našem prostoru. To su dakle posebna i specifična izdanja. Na ovu malu svečanost pozvali smo naše kolege iz biblioteka Zeničko-Dobojskog kantona i nekoliko naših odanih čitalaca, dakle odanih korisnika. Nažalost, korona nam ne dozvoljava da napravimo veći skup. Nakon otvaranja odjela održat će se redovna sjednica udruženja bibliotekara Zeničko-Dobojskog kantona i ono što je novo, ovo udruženje će od ove godine početi dodjeljivati nagradu za najuspješnije bibliotekare, odnosno za njihov ukupan doprinos razvoju bibliotečke djelatnosti. Nina, i prije je vladalo veliko interesovanje čitalaca za sadržaj referensne biblioteke. Uvijek su tu i srednjoškolci i oni stariji mogli pronaći ono što im je trebalo za njihove istraživačke radove. Naravno, ova literatura je važna kako za učenike i studente, tako i za sve one koji žele da se samo educiraju, da nauče nešto novo ili da na jednom mjestu nađu najpotrebnije informacije. Na kraju krajeva, bibliotekarstvo je informacijska djelatnost i mi hoćemo svakim svojim djelom da pokažemo da pripadamo savremenim tokovima bibliotekarstva. Mirsad Mahmutagić, načelnik općine, i Dženana Hadžijethemović, predsjednica upravnog odbora ustanove, pohvalili su angažman biblioteke i njihovo stalno osluškivanje potreba čitalaca, što je poručio i Marinko Tokić iz Ministarstva za obrazovanje, nauku, kulturu i sport Zeničko-Dobojskog kantona. Čestitam ovom prilikom biblioteci na još jednom proširenju svojih kapaciteta. Jel, ovdje na ulazku u ovu biblioteku možemo vidjeti onu razinu do koje je nekad poplava bila. I drago mi je da je iz te poplave biblioteka isplivala, izronila i da uspješno pliva dalje u neke nove pučine i širi svoje vidike, a naravno sa svojim djelovanjem proširuje vidike i samih građana i mještana općine Maglaj, a vjerujem i širi. Sve biblioteke se na različite načine trude zadržati stare i pridobiti nove čitaoce, te ići u korak sa savremenim tehnologijama. O vremenu prije pandemije zaista mogu sa zadovoljstvom reći da je Gradska biblioteka visoko radila niz aktivnosti kojima je privlačila čitaoce posebno mlađe populacije. Naime, cilj nam je bio razvoj kulture, a onda smo shvatili da zapravo svi mi to znamo, da mi svi imamo osjećaj za lijepo. To je naš prirođeni osjećaj za lijepo i taj osjećaj je posebno razvijen kod djece. Šta je zadatak naš? Samo da im pružimo priliku da taj osjećaj dodatno razviju. Stoga smo mi u biblioteci različitim aktivnostima pokušavali da zadržimo taj osjećaj za kulturu i osjećaj za lijepo kod djece. Razvijali smo kulturu čitanja, organizirali smo kolektivne upise za djecu nižih razreda osnovne škole. Potom smo organizirali najrazličitije radionice, pričaonice, angažirali tete pričalce, naravno i naše bibliotekarke uposlenice Gradske biblioteke. Tako da smo čak smo i za srednje školice imali radionice tipa, recimo, nedosadnom raspustu i dođemo u biblioteku, čitajmo zajedno, borimo se protiv anksioznosti, pa različite psihološke radionice. Tako da smo, mogu reći, zadržavali dosta čitalaca, iako u doba koji stremi ka digitalizaciji, moramo nekako zadržati taj osjećaj kad se ipak knjiga uzme u ruku, da je to drugačije nego ona knjiga koja se gleda u PDF-u. Mnogi ljubitelji knjige kao i bibliotekari poručuju da biblioteke imaju budućnost. Sve je do nas, jer ne zaboravite, sa izuzetkom putovanja,
Knjige predstavljaju najširi, najbogatiji i najljepši pogled na svijet.